Pacijenti koji dobiju srčani udar na području Dobojske regije nakon primarnog zbrinjavanja u bolnici Sveti Apostol Luka uz pratnju ljekara hitno su se upućivali u kliniku za kardiologiju u Banja Luci. Međutim, sada će svi takvi pacijenti biti zbrinuti u Doboju jer će se sve procedure raditi u angiosali objektu nove bolnice. Da je vrijeme ključni faktor za spasavanje života, dobro zna i 78-godišnji Dobojlija Petar Gajić. Zbog zakrčenja krvnih sudova prije 5 godina na UKC-u u Banja Luci ugrađena su mu 2 stenta. Oba su mi ugradili za 2 dana i 3 dana sam bio u bolnici i izašao. Angiosala je najveći iskorak Dobojske bolnice u posljednjih 30 godina kada je riječ o internističkim granama. Naši pacijenti će praktično odmah dobijati stent, odnosno to suženje, odnosno zakrčenje na krvnim sudovima će im biti riješeno ovdje na ovom mjestu. Nećemo gubiti vrijeme i spašavat ćemo više ljudskih života. U 2022. 160 pacijenata sa akutnim koronarnim sindromom zbrinuto je i u pratnji ljekara upućeno za Banja Luku. Godišnje oko 1000 pacijenata zahtjeva ovu vrstu dijagnostičke i terapijske procedure. Sala za angiografiju omogućava i dijagnostiku, znači da mi na običnim rječnikom rečeno slikamo krvne sudove. Ako je uredan nalaz, znači to je i dobro, postavili smo dijagnozu, a ako, naravno, pored dijagnostike, omogućava odmah i terapiju. Ako nađemo suženje, zakrčenje na krvnim sudovima srca, mi to odmah i rješavamo. Za svakog našeg pacijenta da bi otišao na klinički, mora se obezbijediti pratnja, mora se obezbijediti sestra, ljekar, pa i vozač, sanitetsko vozilo, znači koje se može ponoviti 3 puta u danu. Doboj će na ovaj način postati dio STEM mreže u Srpskoj. Posao zaposlenim u bolnici prelaskom u novi objekat bit će značajno olakšan. Kvalitet zdravstvene zaštite unaprijedit će i moderna i savremena oprema koja će biti instalirana u novom objektu. Preskočit ćemo neki 50 godina u svemu. U izgledu, u prostorijama, u arhitektonskom rješenju, a o opremi ne mogu ni da vam govorim. Osim napretka i izgradnje novog objekta, nastavlja se i usavršavanje kadra. 623 ljekara su trenutno na specijalizaciji i subspecijalizaciji, a njih 15 na doktorskim studijama.